tko od nas si treba postaviti pitanje. Zašto gotovo nitko ne želi brzi završetak rata u Ukrajini koji bi počeo mirovnim pregovorima? Zašto su sve oči uprte u oružje, a ne prema miru? Jedan od mogućih odgovora je da svaki rat, izvor enormne zarade i stjecanja moći od strane pojedinaca koji upravljaju velikim korporacijama. Rat koji se vodi na relativno ograničenom prostoru, a ima posljedice za gotovo cijeli svijet je idealan rat u svijetu korporacija. Veliki broj država danas troši milijarde eura na nabavku oružja koje jučer nisu uopće imale namjeru kupiti, možemo reći da je Rusko-ukrajinski rat ostvarenje sna vlasnika vojne industrije. Ukrajina i Black Rock su ugovorili obnovu Ukrajine nakon rata obzirom da je BlackRock vlasnik i vojne industrije, a biti će vlasnik i industrije obnove. Što duže traje rat i veća su razaranja, to je veća zarada i tijekom rata i još veća nakon rat. I oružje, i rat, i obnovu plaćaju građani EU i građani Hrvatske. Sve do zadnjeg centa izvući će se iz naših džepova putem postojećih poreza novih poreza i drastičnog povećanja cijena svih roba i usluga.